A da li se ti sjećaš svojih poljubaca, Bole? Vidim da se zamislio. Pa ja pokušavam da se sjećam. Ide imeni kao. Sam davno bilo, a ne. Moj poljubac je bio grozan. Ne pamtim svoj prvi poljubac. Kako sigurno si u životu imala one koji se stvarno ne znaju ljubiti? Znam da se ljube po 3 sata, po 4 sata, 5 sata. Muškarci su inače jedna površna bića, oprosti. Ja mislim reklame još uvijek. Ja mislim da ću da ne to... Sa Tanjom na ti.